Svi ćemo se složiti da su prirodna bogatstva najveće bogatstvo Republike Hrvatske i da je u tom smislu zaštita okoliša naš ključni strateški interes. Štoviše, o njemu ovisi i naš gospodarski razvoj, pa i turizam kao jedna od grana koja doprinosi hrvatskom BDP-u s više od 20%. Nakon što smo se godinama borili za isključivi gospodarski pojas, nakon što smo prepoznali važnost toga da Hrvatska bude slobodna od GMO-a, vrijeme je da učinimo treći korak prema zaštiti naših prirodnih resursa i da uvrstimo pojam ekocida u naše kazneno zakonodavstvo. U tom smislu, prije ljetne stanke, predložila sam izmjenu kaznenog zakona kojom bi se uvrstio po prvi puta novi pojam ekocida kao najteže kaznenog djela protiv okoliša u hrvatski kazneni zakon. Kada to stupi na snagu, Hrvatska ne samo da će biti jedna od zemalja koja pokazuje u praksi i u zakonu brigu za zaštitu okoliša, nego će biti jedna od onih zemalja koje će prednjačiti u Europi i u svijetu u prepoznavanju nužnosti zaštite prirodnih resursa. Neke su zemlje koje dugoročno i strateški razvijaju svoje zelene politike nedavno uputile i rezolucije svojim parlamentima koje se tiču upravo ekocida. Jedna od njih je primjerice Belgija. A moje ovdje pitanje za sve nas, ima li Belgija više prirodnih bogatstava koje treba zaštititi i za koje će se zakonom pobrinuti od Republike Hrvatske? Ako želimo razgovarati o tome što je ekocid, mogu ovdje pružiti nekoliko primjera iz svjetske, a i hrvatske prakse, onoga što bi se moglo podvesti pod taj pojam. Recimo, najpoznatiji primjeri ekocida u svijetu su svakako 2011. izljev nafte u Meksičkom zaljevu, sve ono što se događalo s Monsantom i uporabom toksičnih proizvoda koji su imali dugoročno štetne posljedice za zdravlje ljudi. U Hrvatskoj, ako govorimo o ekocidu, može se postaviti opravdano pitanje, ukoliko se izmijeni zakonski okvir na tragu ovoga prijedloga, bi li se pod ekocid moglo podvesti ono što se događalo u Brodsko-posavskoj županiji sa izljevom različitih vrsta otpada u tlo poljoprivrednog zemljišta kojega je dugoročno zagadilo, ili ono što se vrlo nedavno dogodilo u Istri, također sa zagađenjem više od 400.000 tona tekstilnog otpada koje je pušteno u tlo i zbog čije će se razgradnje dugoročno zagaditi okoliš i zrak i zemlja i tlo. To su recimo neki od primjera onečišćenja s dugoročnim posljedicama o kojem se doista nadam da ćemo u budućnosti razgovarati kroz pojam ekocida kao krovnog pojma koji bi pružio garanciju da prepoznajemo najteža kaznena djela protiv okoliša, ali bi itekako služio i u preventivne svrhe, jer ako se Hrvatska kroz progresivno zakonodavstvo, zaštitom zelenih politika, jasno deklarira kao ona zemlja koja osuđuje ekocid, vjerujem da će i na ovim mikrorazinama, pa čak i djelatnosti malog čovjeka, djela protiv okoliša biti puno, puno manje. A sada ću zamoliti profesoricu Sunčanu Roksandić, koja dolazi sa katedre za kazneno pravo, da detaljnije pojasni same odrednice ovog zakona koji je upućen u proceduru, a koji se upravo odnosi na pojam ekocida. Hvala. Naime, regulacijom ekocida Hrvatska bi se svrstala u vrlo moderne države koje bi ne samo služile zaštiti okoliša na svom vlastitom području, nego koje bi predvodile razvoj na međunarodnoj razini kako bi zaštita okoliša, shvaćena u vrlo širokom smislu, dobila svoj pandan najtežim zločinama kao što su zločini protiv čovječnosti ili ratni zločini, jer naime štiti se sa kaznenim djelima ratnog zločina uništenje okoliša koje se događa u ratu. Obzirom da moramo razmišljati i razmišljamo o klimatskim promjenama koje direktno utječu na nas, ali na prirodu, ne samo kao na čovjeka, nego na prirodu, ključno je da to
najteže kazneno djelo koje je pandan zločinima protiv čovječnosti bude doneseno i u području zaštite okoliša. Naime, rezolucija Europskog parlamenta je 2001. godine direktno navela da države nacionalne bi trebale razmotriti i pokrenuti inicijativu da se okoliš zaštiti ne samo u domaćem nacionalnom zakonodavstvu, nego da se pruži potpora njegovim uvrštenjem i kao međunarodnog kaznenog djela u statut Međunarodnog kaznenog suda. Važno je za okoliš, kao što smo već čuli, da zaštita bude u fazi ugrožavanja. Naime, poanta je da spriječimo da do štete dođe i namjera je ovog zakonskog prijedloga koje je uputila zastupnica Selak Raspudić da se zaštiti okoliš na način da se spriječi i oštro kazni one radnje koje su poduzete sa znanjem da postoji znatna vjerovatnost da će doći do ozbiljne štete za okoliš koja će biti široko rasprostranjena. Prema tome, ključan je trenutak da Hrvatska oživotvori svoja nastojanja kao i turistička zemlja, da zaštiti svoja prirodna bogatstva i da prevenira štetu i da proglasi ekocid takvim dijelom koji je pandan zločinu protiv čovječnosti. Dakle, podsjetit ću još jednom da se mi nalazimo na polovici mandata ovog zasjedanja Sabora i da u tom smislu dugujemo građanima neke dugoročne perspektive i politike koje će doprinijeti boljitku naše zemlje u cjelini. Ovo je upravo jedna od takvih inicijativa i ovaj zakonski prijedlog je tek najava početka inicijative osvještavanja toga što je ekocid i zaštite okoliša u Republici Hrvatskoj. U tom smislu, u narednoj sjednici mi ćemo raditi i na razvijanju rezolucije koje ćemo uputiti u Hrvatski sabor, a koja će se upravo ticati pojma ekocida. Ja se na kraju prije svega želim zahvaliti i stručnjacima s katedre za kazneno pravo, prvenstveno profesorici Roksandić, koji su doprinijeli da se razvije ovaj zakonski prijedlog, tako da imamo konačno ono što je naš temeljni cilj, a to je kvalitetne zakone kao saborski zastupnici, prijedloge zakona u proceduri u Hrvatskom saboru. Jer izvan dnevne politike kojom smo svi prisiljeni svakodnevno se baviti, ovo je doista naš temeljni zadatak. Dugoročne inicijative koje će doprinijeti boljitku naše zemlje, a tu je jedan od prvih naših strateških ciljeva zasigurno zaštita okoliša. Recite, htjela sam pitati samo kolika bi bila kazna za one koji počine neki ekocid, neku vrstu ekocida? Obzirom da se radi o kaznenom dijelu koje je zaista najteže, kazna je pandan kakva je kazna propisana za zločin protiv čovječnosti, da se pokaže ozbiljnost ugrožavanja okoliša takve vrste i takvog razmjera, znači najmanje 5 godina zatvora ili kazna dugotrajnog zatvora. A još da vas nešto pitam, evo recimo ono u Njivicama je bio slučaj gdje su nekoliko devastacija šuma i općina Omišalj je na nekoliko adresa uputila, ne znam, znate, 2017. je bio slučaj, ulijevali su debla crnu tekućinu i par stabla je sahnulo, to je isto vrsta ekocida. Međutim, općina Omišalj je uputila na par adrese i nitko nije reagirao. Kako potaknuti uopće nadležene da se, ako se prijavi ekocid, da uopće reagiraju? Ili onaj slučaj što je bio u Gorskom kotlu vezano za zeleni vir? Vaše pitanje je apsolutno utemeljeno, jer upravo ovakvi zakonski prijedlozi i rasprava i rezolucije koje će biti donesene pridonose i razvijanju svijesti. Moramo biti svjesni da mi već imamo manja kaznena djela protiv okoliša. Ovo kazneno djelo će vrijediti pro futuro, znači kada bude doneseno tog trenutka, ali svaka kaznena prijava mora biti razmotrena na temelju činjenica koje odgovaraju zakonskom opisu, tako da vjerujem da nadležni trebaju vrlo ozbiljno shvatiti takve prijave. Ima li još pitanje na temu čiju potporu Sabor očekuje? U ovakvim pitanjima, kao što je bio slučaj sa isključivim gospodarskim pojasom, kao što je bio slučaj sa ostalim dokumentima i rezolucijama koje se odnose na zaštitu Hrvatske od genetički modificiranih organizama, mi doista očekujemo potporu cijelog Sabora Republike Hrvatske. Dakle, ovo nije pitanje partikularnog političkog interesa ili onoga što se kolokvijalno naziva ideologijom. Ovo je pitanje strateškog interesa Republike Hrvatske. Tako da svi oni koji se deklarirano bave zelenim politikama, od onoga što se naziva zelenom ljevicom,
pa do svih onih koji vole govoriti o očuvanju strateških interesa Republike Hrvatske, kao što je i stranka koja je trenutno na vlasti, mi očekujemo da pozdrave ovu inicijativu i da je svesrdno podrže.